Zašto me proganjate? Niko tebi ništa ne radi, sve si radiš sam. Gurnuo si rođenog brata. U samoobrani. Znači, ipak si ga gurnuo. Znači, ipak ne laže. Napome, držao mi je nož pod vratom, branio sam se. Pa što ste vi, djeca? Odrastao si čovjek, pobogu. I dokle misliš da ću ja žmiriti na sve tvoje nesretne slučajeve? Prestani ga razapinjati više. Ti šuti! Još mi samo reci da si ti to sve vidjela svojim očima.